Želim da svaka osoba sa cerebralnom paralizom ima ista prava kao i svi građani. Želim da kao osoba sa cerebralnom paralizom imam priliku da se obrazim kako i koliko želim. Želim da svaka osoba sa cerebralnom paralizom doprinese zajednici u kojoj živi. Želim da svaka osoba sa cerebralnom paralizom ima adekvatne medicinske i terapeutske usluge. Želim da kao osoba sa cerebralnom paralizom imam pristup svim javnim, zdravstvenim i kulturnim ustanovama. Želim da svaka osoba sa cerebralnom paralizom ima bolju kvalitetu života. Želim da svaka osoba sa cerebralnom paralizom bude prihvaćena. Želim da nijedna osoba sa cerebralnom paralizom ne doživi ismijavanje i ugovanje svojih vršnjaka. E, cerebralna paraliza me nikad nije sprečavala da radim sve koji volim. The 6th of October is World Cerebral Palsy Day. Respect, understand, and support people with cerebral palsy.